Poštovane gledatelji, srdačno vas pozdravljamo iz austrijskog gradića Bleiburga. Na Bleiburškom smo polju kod spomen kapele. 68. je obljetnica Bleiburške tragedije i Hrvatskog križnog puta. Što se zapravo dogodilo? Nakon završetka Drugog svjetskog rata, nekoliko je stotina tisuća Hrvata, vojnika i civila, različite dobi i staleža, bježalo od postrojba Jugoslavenske komunističke vojske, partizana, potkraj 1944. i početkom 1945. iz istočnih krajeva Hrvatske prema Zagrebu. Taj se egzodus Hrvata nastavio početkom svibnja 1945. prema slovensko-austrijskoj granici. Prema britanskim vojnim izvorima bilo je oko 700 tisuća ljudi, približno 500 tisuća hrvatskih civila i 200 tisuća hrvatskih vojnika, od kojih se tek 1/5 uspjela probiti kroz obruč jugoslavenskih snaga na austrijski teritorij, gdje su očekivali utočište kod savezničkih britanskih snaga, koje su zauzele jugoistočnu austrijsku pokrajinu Korušku. Očekivanja izbjeglih bila su pogrešna. Britanci ih nisu zaštitili, nego su prisilili hrvatsku vojsku na predaju oružja, te su ih civilima izručili partizanima. Prepušteni milosti, nemilosti, osvetničke strasti svojih ratnih neprijatelja, poslani su u smrt nakon izručenja na masovnom stratištu ili su bili izloženi polaganoj smrti na dugotrajnim marševima od austrijsko-slovenske granice pa sve do srbijansko-bugarske granice. Time je Engleska prekršila Ženevsku konvenciju iz 1929. o postupanju s ratnim zarobljenicima, koja je sama bila potpisnica. Povijesno-antropološka istraživanja govore da su jugoslavenski partizani sljedećih mjeseci sustavno i masovno ubijali hrvatske zarobljenike, a idućih godina i desetljeća u Jugoslaviji je održano oko 30 tisuća političkih procesa na kojima je osuđeno više od 100 tisuća osoba. Organizator središnje komemoracije je počasni Bleiburški vod iz Klagenfurta, a suorganizator u ime Hrvatske biskupske konferencije i Biskupske konferencije Bosne i Hercegovine, Ured za inozemnu pastvu na čelu s fra Josipom Bebićem. Katolička crkva redovito sudjeluje na komemoracijama preko Hrvatske katoličke misije u Klagenfurtu, na čijem se prostoru događa sam spomenčin. Program ovogodišnje središnje komemoracije pod pokroviteljstvom je 10 županija, gradova i općina iz Republike Hrvatske i Bosne i Hercegovine te hrvatskih iseljeničkih zajednica. Voditelj programa središnje komemoracije, profesor Akademije dramske umjetnosti, dramski prvak Joško Ševo. Gospođe i gospodo, dragi prijatelji, dragi hodočasnici, gledatelji Hrvatske televizije, slušatelji Hrvatskoga radija, sve vas skupa najsrdačnije pozdravljam na početku komemoracije uz 68. obljetnicu Bleiburške tragedije i Hrvatskoga križnog puta. Komemoraciju ćemo započeti s nama najdražom, lijepom našom.
Vinko Nikolić, Blajburg. Bez vodiča i putokaza stigli su na klaonicu. Hrvatska krv se točila u mutno crveno more. Polje bijelih ljiljana u svibanjske bijele zore bolno pokošeno. Polje plavih ljubica u svibanjske plave noći suzom orošeno. Nevino je janje vođeno na klanje. Kud je Hrvat prošao, makovi su rujni po poljima cvali. Mrtve oči male uljanice, zapaljene na neznanim rakama, suze ih nisu pogasile, suze su presušile. I jablani, bori i palme na poljima rujnih makova, i vitki, i bujni, i zeleni, ponosno krošnjama mašu. Krv naša na osvetu ne zove. Mi vapimo blagoslov za rod Hrvata. Žalosna vrba, golema i zelena, uzrasla na rakama. Njezine grane, prebačene preko rijeka i mora, sjenu bacaju na naše oči. Utjehe nigdje nema. I naše rane cvjetaju u bolu vrh neznanih raka. Polažemo lovor vijence i cvijeće s palom trobojnicom. Pozivam da nam se obrati u ime pokrovitelja komemoracije župan Virovitičko-podravski gospodin Tomislav Tolušić. Pozdravimo ga jednim pljeskom. Poštovani izaslaniče, potpredsjednika Hrvatskog sabora, gospodine Đakiću, poštovani zastupnici Hrvatskog sabora, predstavnici hrvatskog naroda iz Bosne i Hercegovine, članovi počasnog Blajburškog voda, predstavnici udruga proizašlih iz Domovinskog rata, poštovani oče biskupe, dame i gospodo, dragi prijatelji, drage Hrvatice i Hrvati. Pozdravljam vas u ime pokrovitelja ove središnje komemoracije, a ove godine je to 10 hrvatskih županija, velik broj hrvatskih općina i gradova, kao i naših prijatelja iz Bosne i Hercegovine te hrvatskih iseljeničkih zajednica. Danas smo se svi zajedno okupili kako bi obilježili 68. obljetnicu Blajburške tragedije, obljetnicu najvećeg stradanja hrvatskog naroda ikad. Stradanja koje se, nažalost, i dan danas, 68 godina kasnije, pokušava sakriti, minorizirati ili učiniti beznačajnim. Dan danas postoje oni, i nije ih malo nažalost, koji uporno izvrću povijesne činjenice, koji bezočno i neljudski lažu i negiraju istinu o ovom strašnom zločinu. Tog nesretnog svibnja 45. godine ovdje je stajao, ovdje na Blajburškom polju, među stotinama tisuća vojnika i civila, i jedan hrvatski domobran, rodom iz sela Zagorje u Hercegovini. Zvao se Jure Tolušić. I on je bio jedan od onih malobrojnih sretnika koji su preživjeli Blajburg i križni put. Nakon križnog puta i logora uspio izvući živu glavu i vratio se svojoj obitelji. Nikad se u kući nije spomenuo križni put i Blajburg, možda samo u molitvama, ako i tada. 68. godine jedan od njegovih sinova pitao je Juru: oče, što se to desilo na Blajburgu, šta je to križni put? Nije sin ni dovršio rečenicu kada je sjenula desnica, sjenula je pljuska teška kao hercegovački kamen. Dok sam ja živ, da više nisi pitao za to. Bolje da te ubijem ja nego da te ubiju oni. Jure je bio moj djed, a njegov sin je moj otac. Ovo je bila klasična hrvatska priča 45 godina.
Dugi niz godina nije nitko smio spomenuti Blajburg i križni put. Tko se ogriješio o to završio u zatvoru, ako imao sreće. Ili na groblju, što je bio puno češći slučaj. Strah i nepovjerenje se uvukao u genetski kod hrvatskog naroda u sve generacije. Mašinerija koja je proizvodila taj strah bila je prejaka i premoćna. I tako je bilo do 90-ih, do Franje Tuđmana, do osnutka Hrvatske države, do Domovinskog rata. Sa ostvarenjem stoljetnog sna o osnutku Hrvatske države i maske sa zvjerskih partizanskih zločina u Blajburgu, ali i drugim stratištima, konačno su pale. I svi smo smjeli, pa makar 45-50 godina kasnije, zaplakati za svojim roditeljima, braćom, sestrama, za svojim narodom. Nacionalno biće, nacionalni ponos koji u nama pobudio Domovinski rat, borba za svoju zemlju, osvjetlila je i Blajburško polje i ukazala i na neka desetljećima skrivena stradanja. Svježi grobovi i rane hrvatskih branitelja u Domovinskom ratu skinule su paučinu i tamu i sa stradanja hrvatskog naroda poslije Drugog svjetskog rata. Oživjela su neka davno zaboravljena sjećanja i otkrila mnoge jame, mnoge jazovke, mnoga tezna, Maceljsko polje, mrtve jarke, Blajburško polje. I neupućen čovjek bi pomislio da je danas 2013. nakon toliko godina sve u redu, da imamo pravo na svoje žrtve i pravo na istinitu povijest sebe i svoje države. Da je sva ona mašinerija koja je 50 godina žarila i palila diljem Lijepe naše, da je konačno utihnula, da je nestala sa lica zemlje, da je ugasila svoj pakleni stroj. E taj bi se jadnik danas gadno prevario. Ideološki sinovi onih istih zločinaca koji su krivi za Blajburg i križni put ponovo pokušavaju prekrojiti povijest, ponovo pokušavaju sakriti svoje zločine i smijati ih, otjerati ih u zaborav, okaljati žrtve. I to čine ne samo sa Blajburgom, nego i sa Domovinskim ratom. Ista ekipa, isti potpis, dame i gospodo. Prije su to radili silom, strahom i oružjem, a danas imaju puno perfidnije metode. Dok narodi diljem Europe i svijeta tuguju za svojim žrtvama i dostojno obilježavaju sjećanje na njih, oni ukidaju pokroviteljstvo nad ovom komemoracijom. Dok narodi diljem Europe poštuju svoje branitelje, oni ih kriminaliziraju i blate. Dok narodi diljem Europe vode brigu o svojim Vukovarima, oni našem Vukovaru stavljaju sol u još presvježu ranu. Hvala Bogu i hrvatskom narodu da je puno više onih koji ispravno, koji hrvatski misle. Pokrovitelji današnje komemoracije su hrvatske županije, 10 njih, hrvatske općine i hrvatski gradovi. I ja se nadam da će uskoro doći vrijeme kada će Hrvatski sabor ponovo biti pokrovitelj obilježavanja Blajburške tragedije. Do ostvarenja tog trenutka imate moju riječ da će hrvatske županije biti vjerni čuvari sjećanja na blajburške žrtve. Poštovane dame i gospodo, na kraju mi dozvolite da još jednom izrazim duboki osjećaj pijeteta prema svakoj žrtvi koja je svoj životni put završila na ovom krvavom polju ili negdje na križnom putu. Kao i duboku sućut svima koji su ostavili kosti svojih najmilijih na ovom stratištu. Hvala na pozornosti.